Ja sam Andrej Kedveš i viceprvak sam svijeta u kickboxingu discipline K1. Prije 11 godina sam počeo se baviti ovim sportom u ovom klubu, u kickboxing klubu Đakovo Blic. Zapravo titulu koju sam ostvario prošle godine viceprvaka svijeta u K1 ne mislim da je samo plod priprema prije samog natjecanja, već zapravo plod rada dug niz godina prije koji smo treneri, ja, klubski prijatelji i kolege zajedno gradili, potpomagali se jednim drugima kao međusobno borci i mislim da je to rezultat zapravo dugog niza godina trenažnog procesa, tako i sve težih i težih natjecanja mečeva i onda se došao je takav nekakav rezultat, ali vjerujem da mogu još nešto više ostvariti. Ali imaju i dovećenu godinu. Pa da, kad je sve staro, ne znam šta se sad događa. Da, da. Ti da se stavim sve jedna. Pa i dovećenu, možda sve stavio. Još ću jedan stavio. Sport Rijekt, to je sportsko-tehnološki uređaj koji ima svoju primjenu kako i u razvoju funkcionalnih motoričkih sposobnosti, tako i u njihovoj dijagnostici i analizi rezultata. Sad tipa može se razne znakovi, brojevi, boje i slično, i sad koji mi se upali, recimo na rednici nam je lijeva ruka crveno, a desna ruka je plava. Sad ovako sad, ono da, izgleda. Kad se ništa ne dogodi, ono. Ja sam Daniel Šimundić, trener sam u kickboxing klubu Blitz već 11 godina. Najzapriženije rezultate u svom trenerskom radu do sada postigao sam sa svojim borcem Andrejem Kedvešem, koji je dvostruki viceprvak svijeta.